Da li želite zarađivati 30.000 eura tjedno rudarenjem bitcoina? Zvuči primamljiva ponuda, je tako? I mnogi od vas su dobili ovakve poruke, međutim ja sam htio otići korak dalje i reći da sam zainteresiran, da me zanima kako zaraditi 30.000 dolara tjedno rudarenjem bitcoina? Odgovorio sam na poruku, rekao sam da sam zainteresiran i želim vam pokazati nešto. Ovo morate vidjeti jer su stvari nevjerojatne. Nisam ni ja znao da je priča ovoliko ozbiljna. Uvijek smo mislili za ovakvi stvari. Stoje neki klinci u garaži, neki momci od 19-20 godina kojima se ništa ne radi. Neradnici u životu pa idu nekog skemati čisto da zarade za džeparat, za bocu šampanjca u klubu, da malo glume, glumu da se fleksaju i tako dalje. Međutim, priča je ozbiljnija, ostanite do kraja. Ovo će biti inače luda godina za kriptovalute i kripto i ako još niste subscriber, potpuno besplatno pretplatite se na ovaj kanal, uživajte svakodnevno u najnovijim informacijama iz kripto svijeta, a bit će ih. Isto tako možete se učlaniti u kanal, odključati sav sadržaj, ali na vama je. Uglavnom, Došla poruka i kaže 30 tisuća, na slovenski smo mi pisali, 30 tisuća ovaj, dolara tjedno i ja kažem da sam zainteresiram, da znam naravno za sve to da, i da se može i više sam ja napisao i ovaj... I kaže ona, ona, uvijek je ona, znači dobre slike i tako dalje, a slik, slika slika je sve na isti datum, znači profil napravljen 10. siječnja. Međutim, eh, kaže, eh, da me spremna naučiti o rudarenju bitcoina, bla bla bla, koliko mogu investirati. I ja ovdje napišem odmah u glavu. Odmah sam u glavu ovdje napisao, vidite ova, ova ovdje poruka, kaže pošalji mi adresu da pošaljem bitcoin. ja kažem da bi ja krenuo sa dva bitcoina, sa dva bitcoina za početak, pa ako sve bude u redu da bi stavio još. I onda kažem, ma ili kad bolje razmislim zašto kretat lagano, ako se može krenuti jako, ma poslaću ti ja šest bitcoina. Pošalji mi adresu odmah. I ona napiše u redu i ovo ispod u redu je obrisana poruka, kasnije ću vam reći zašto je obrisana i što se dogodilo. Ja kažem molim te par minuta i sad meni, meni ne da vrag mira, jer ja kažem idem ja još malo začiniti, začiniti priču. Ja kažem a, moram se a, na drugi telefon skinuti aplikaciju jer imam problem sa Trust Walletom, samo da unesem 12 riječi za odključavanje naučanika i sve ćemo riješiti. I ona kaže u redu, tu sam što god treba i ja napišem ovaj, da li bi bio problem ako bi mi vi mogli pomoći jer imam problem sa Trust Walletom ovaj, e, sa ovih 12 riječi možete li vi to odraditi od mene? Za mene i kaže naravno ja kažem možete li se spojiti na moj wallet ovaj, da vidim da li će me skužiti da, da ih trolam pa da vi prebacite Bitcoin. I kaže ona da može, i ja kažem trebate li ih moji 12 riječi, ona kaže može, koje su, i sad ne znam da li je problem za YouTube da mi ne blokiraju račun zbog riječi koje izgovaram, ali uglavnom ovo je moji 12 riječi koje sam ja njoj rekao, ovo je 12 riječi koje sam ja, ja, ja njima poslao da se spoje na moje vole, znači nabije vas na k, stoko, prevaranska, redom, sve do zadnjeg pokoljenja, smradovi. To sam im napisao u poruci. I isti tren, kad sam ovu poruku napisao, sam pretpostavio što će se događati, sam krenuo raditi screenshot i ona je, e, nakon što sam ja opalio screenshot, znači ja sam uspio uhvatiti, ja sam uspio uhvatiti adresu, ja sam uspio uhvatiti adresu na koji je ona htjela da ja pošaljem sredstva, to je ova ovdje, to je ova, ova ovdje, ova ovdje adresa i ja sam onda slovo po slovo isprepisivao ovu adresu i odlučio provjeriti na, na blockchain exploreru ovaj, što se događa sa ovom adresom, da li su već nekoga skemali itd. i tako ovaj, dalje. I, pronašao sam tu jednu adresu i ovdje sam vidio da na ovoj adresi samo nalazi 2 dolara. Međutim, bi onda mi je ovdje nešto upalo pod oko da su ovdje već nekoga ovaj, Skemali za jedan lijepi iznos od 1172 dolara je neko zaista nasio na u foru i neko im je poslao. Međutim, mene je zanimalo gdje je taj novac otišao. Zanimalo me što ima na toj drugoj adresi. Znači, gdje je to otišlo, kud je otišlo, kako je otišlo. I onda sam se zaprepastio jer imam što vidjeti, ljudi moji. Do sada je ova adresa primila 62 bitcoina po sadašnjoj vrijednosti milion i 744 tisuće dolara. Strašno. I svi ti iznosi su proslijeđeni na naloge po Binanceu. Znači po razno raznim mjenjačnicama, najčešće ide u malim iznosima se šalje, šalje se u malim iznosima ovaj, na Binance, na jako puno različitih adresa po Binanceu da im se ne uđe u trag i tako dalje. Znači mi ovdje pričamo o milionima ljudi moji. Mi ovdje pričamo o milionima i kad vam netko pošalje poruku, kad vam pošalje poruku bilo ko, ovaj, vi zaista mislite da investirate s nekim. Meni, meni jednostavno nije jasno da ljudi, evo evo dokaza, ljudi padaju na ovakve fore. Mi ovdje ponavljamo tisuću puta u svakom videu na Instagramu, stotine i stotine poruka stavljam konstantno da, da se ja ovim ne bavim, da se nitko živ s ovim ozbiljno ne bavi, niti jedan YouTuber, i onda vidimo u svijetu, samo evo, kod ove gospođe, organizacije, ko zna ko su oni, ko zna gdje su, ko zna s čim se bave, ko zna koliko su opasni, ko zna gdje žive, mi ništa ne znamo o njima, međutim, ovo je ozbiljna stvar, i budite oprezni kad, kad vam neko pošalje poruku budite oprezni s kim komunici, komunicirate uvijek napravite vaše vlastito istraživanje jer ne postoje ovakve stvari ovo ne postoji i nikad nikome nemojte slati vaša sredstva nikad nikom nemojte dati vaši 12 riječi 24 riječi nikad nikom nemojte dati pristup vašem naučaniku, ovo je jako ozbiljna stvar na početku sam mislio neki klinci se zafrkavaju, međutim kad napravite 2-3 koraka više, vi tek tada vidite koja je to ozbiljna organizacija. 62 Bitcoina samo ova ekipa. Opako. Vidimo se uskoro.